Zbog pandemije koronavirusa i smanjenih proračunskih prihoda, Općinsko vijeće općine Fažana idućeg tjedna trebalo bi usvojiti rebalans proračuna. U Fažani je bila i naša ekipa. Rebalansom će proračun biti smanjen za 16,8 milijuna kuna, a općinskom vijeću predložit će ga načelnik općine Radomir Korać. Proračun je 33% manji, on će iznositi oko 33,8 milijuna kuna. Mi smo mnoge radove morali otkazati, zapravo prebaciti ih na iduću godinu, a onaj rad koji je zapravo najbitnije, to je reciklažno dvorište, njega ćemo nastaviti. To je investicija koja je vrijednost 5,5 milijuna kuna i mi ćemo uz kreditno zaduženje taj posao zapravo morati završiti jer nam ovisi o svemu drugome. Znači ne možemo dozvoliti da u samom centru mjesta imamo reciklažno dvorište i da zapravo imamo odlagalište smeća. To si ne možemo dozvoliti, znači to nam je prioritet. Rebalansom se ističe načelnik neće smanjivati predviđena sredstva za predškolski odgoj, školstvo i socijalni program. Većina kapitalnih projekata koji su bili predviđeni za početak realizacije u ovoj godini odgađaju se za iduću. No, mi smo skate park ostavili u proračunu, mi radimo kod planova koji će se realizirati, dom za umirovljenike odgađamo za iduće razdoblje. Kod ostalih većih zahtjeva koji su bili jednim dijelom ostajemo i kod novog centra koji se tiče Valbandona i kod toga smo ostavili jedan dio da bi to krenuli u ovoj godini pa nastavili kroz iduća razdoblja i to će se realizirati. Inicijativom privatnih investitora uskoro bi trebala započeti gradnja moderne benzinske crpke na samom ulazu u Fažanu iz pravca Pule. Mi smo dali suglasnost za tu benzinsku pumpu, ona će se graditi preko puta Plodina i velika stvar za građane jer ćemo biti i praonica automobila. Buduća jedna velika trgovina, a zapravo to je Fažani trebalo jer ova benzinska pumpa koja je sada ne priliči ni nama ni turistima, stvaraju se ogromne gužve i do sljedeće sezone mi se nadamo da će ona biti u funkciji. Više o rebalansu općinskog proračuna i drugim aktualnim temama u općini donosimo u ovotjednom izdanju Kronike općine Fažana u nedjelju u 19 sati.